Iako je postojeća koncesija za linijski prijevoz putnika u gradu Varaždinu važića još godinu dana, već se priprema nova. O njoj se govorilo na današnjem kolegiju Varaždinskog gradonačelnika Ivana Čehoka. Gradonačelnik Čehok podsjetio je kako istans koncesije 4,5 milijuna kuna, no bez gradske subvencije bila bi neisplativa. Izrađena je nova studija za koncesiju s novim stajalištima i redom vožnje, ali maksimalnom cijenom karte u jednom smjeru od 5 kuna. Kad je riječ o koncesiji ona je stara ona je možda već sad vrijeme ju je i pregazilo s obzirom na to da je riječ o jednoj koncesiji koja jest uspjela zaživjeti kao linijski gradski prijevoz međutim ljudi su dosta nezadovoljni bili sa stajalištima sa vremen, vremenima polazaka frekvencijom polazaka Dakle, mi ćemo nastojati ta stališta sad prilagoditi prema nekakvom ritmu života i prema onome što su sami građani tražili, kao također i vrijeme polazaka uh, tih malih buseka, odnosno na prvoj liniji će biti veći autobus, a ovim drugima će biti manji. Ono što sigurno će se promijeniti, to je cijena karte, ona je u obliku 3 kuna, u vjesini od 3 kuna neodrživa. Tako da prema onome što danas znamo, prema studiji koja je radila naša agencija, ta karta će biti skuplja, vjerojatno pet kuna, ali ovo ćemo onda dobiti i drugčija stajališta i drugo vrijeme polazaka frekvenciju prema nekim dijelovima grada, tako da zapravo zadovoljimo potrebe naših građana. Do 25. listopada otvoren je natječaj za stipendije studentima i učenicima koji se prijavljuju online i stari stipendisti svoju dokumentaciju trebaju dostaviti online, a ne kao prošli godina u Resorni gradski upravni odjel. U proračunu je za stipendije osigurano 2 milijuna kuna, a za subvencioniranje prijevoza za školarce, za koje je također otvoren natječaj, 700 tisuća kuna. Sve ide online, dakle više ne moraju fizički dolaziti, mogu i ovi koji su do sada imali stipendiju sve prijaviti online. E, mi smo prošle godine, predprošle, digli broj stipendista dvostruko, dakle to pokazuje da grad e, doista želi surađivati i da hoće potaknuti odlazak na studij i što je moguće više visoko obrazovanih u gradu, jer nikada zapravo i 20 godina nismo imali porast od dvostruko broja stu, stipendista jedne godine. To nam je uspjelo i sad ćemo s time nastaviti. Ja pozivam sve mlade ljude da se jave za stipendiju. To možda ne, ne čini se velika pomoć, ali mislim da ovoga im dobro dođe i njima i roditeljima. Jednako tako ide i poziv za subvenciju prijevoza za studente, 700.000 kuna. Dakle, to je velika pomoć kad studenti moraju potovati i njima i njihovim roditeljima tako da će grad i Varaždin i dalje ostati grad koji najviše izdvaja za obrazovanje, osobito za stipendije. U proteklih 25 godina grad Varaždin odijeli je ukupno 379 gradskih nagrada i priznanja. U tom razdoblju proglašena su tri počasna građana. Dodijeljeno je 25 nagrada za životno dijelo, 78 nagrada grada Varaždina te po 138 plaketa i medalja grada Varaždina. Natječaj za prijedloge za ovogodišnje laureate otvoren je do 26. listopada. I građani, i udruge, i ustanove svi mogu predložiti pa ih pozivam da one vrijedne naše odličnike, zaslužnike koje smatraju posebno važnima u životu grada tijekom godine ili u cijelom opusu da ih predlože. Nagrade i priznanja grada bit će tradicionalno dodjeljene na svečanoj sjednici gradskog vijeća uz dan grada Varaždina 6. prosinca. Na sjednici kolegija govorilo se i o pristiglim kandidaturama za članove savjeta mladih o kojima će odlučivati gradski vijećnici na sljedećoj sjednici Varaždinskog gradskog vijeća. Gradonačelnik je podsjetio je kako vlasnici bicikala mogu još uvijek iskoristiti subvencije grada za servis bicikala, a poduzetnike koji su aplicirali za sredstva iz poduzetničkog fonda grada pozvao da provjere podatke o ugovorima koje su dobili ili će dobiti uskoro kako bi ostvarili pravo na potpore iz gradskog proračuna.